ne možemo ne primijetiti u današnjem evanđelju kako se nekoliko puta ponavlja maleni. Evo, Isus uzima dijete za primjer, govori o malenima, govori o onima koji su uistinu neugledni, neznatni, maleni u ovome svijetu. Takva je bila i Gospa. Silne zbaci iz prijestolja, a uzvisi malene, uzvisi neznatne. Kliče Marija u svom veliča, u svom hvalospjevu. Vjerujem da ste svi u životu gledali, motrili mrava kako nosi teret. I mrav može ponijeti teret 50 puta veći od njegove tjelesne težine u svojoj čeljusti. Zar to nije čudo? Čovjek koji se smatra jakim, moćnim, silnim. Evo, gledamo i na natjecanjima dizanje utega, dizanje tereta raznih, pa netko može vliko, netko onoliko. Kada bi čovjek imao snagu mrava, čovjek od 100 kilograma, mogao bi podići teret od 5 tona. A znamo da to čovjek ne uspijeva svojom tjelesnom snagom, svojim rukama, svojim mišićima učiniti. Jedan naš hrvatski pjesnik, Anđelko Vuletić, napisao jednu pjesmu: Kad budem velik kao mrav. Sestre i braćo, svatko u ovom svijetu želi graditi neku veličinu, biti velik po ovomu ili po onomu, ostvariti se u ovomu ili onomu. Evo, mi ovdje kroz ovu devetnicu okupljamo se u Gospinoj školi, a njezina škola je škola duhovne snage u kojoj jačamo i svoju vjeru, jačamo i svoj duh. I ta duhovna snaga u stanju je nositi puno veći teret od onoga tereta kojega i mrav može nositi, od onoga tereta kojega i najsnažniji ljudi, mišića, fizički ovoga svijeta mogu nositi. Kroz razmatranje krunice od tajstava muke Isusove, malo smo se mogli uživjeti u onu patnju, bol, teret koji je naš Isus nosio i podnosio. Ali i njegova majka podnosila je neizmjernu patnju, neizmjernu bol. A to je mogla činiti samo snagom duha, snagom vjere koju je nosila u sebi ona milosti puna. I zato je dobro da kroz ove dane devetnice napunimo svoje duhovne baterije. Da kroz ove dane devetnice osnažimo svoj duh onim duhom kojim je bila ispunjena, osnažena i sama Gospa. Evo ovdje u Trebižatu, gdje smo sinoć nazočili, neki od vas i sudjelovali u onomu prekrasnom događaju ovdje iza škole na domu u Trebižatu, kada su razne sekcije prikazale i pokazale dio onoga što umiju, što znaju, što su uvježbali. Uistinu lijepo, veličanstveno. Dogodine Trebižac slavi jednu veliku obljetnicu. Obljetnicu društva,
obljetnicu glazbe, obljetnicu početaka glazbe 1925. pa 100 godina stoljeće glazbe. Ali dok se sjećamo toga, ne zaboravimo i one druge i dulje obljetnice. A to je obljetnica i ove naše crkve ovdje. Puno prije društva, puno prije glazbe, puno prije folklora, nastalo je ovo zdanje vjere, koje Harni Trebižačani podigoše iz svoje vjere i u svojoj vjeri za pokoljenja koja će doći. Izabraše Mariju da ona bude učiteljicom vjere, nade i ljubavi. Da nebeska majka bdije nad djecom Trebižata i onom malom i onom većom. I ako u tom stadu ima onih koji su odlutali, kao što Isus u današnjem evanđelju govori o izgubljenoj ovci, o zalutaloj ovci, Bog ne ostavlja ni takve. Božja ljubav i takvima želi se očitovati, majčinska briga želi i takve dotaknuti. Jer Gospin plašt sve nas želi zaogrnuti. Trebižat s glazbom i sa svojim ostalim sekcijama i aktivnostima koje ima kroz društvo puno donosi i pojedincima i mjestu. Ali Trebižat bez Gospe, bez njezine prisutnosti, bez njezine majčinske brige, ne bi bio ono što jest. Ne bi ostao ono što je danas. Ne bi postao ono što treba biti, a to je Gospina i Božja djeca. Lijepo je bilo sinoć slušati onih 14 najmlađih koji prvi put nastupaju ovdje s glazbom u Trebižatu, a započeli su svojim nastupom na Tjelovo u Čapljini. I evo sada Gospi koncert i svoj nastup poklanjaju pjesmom Zdravo djevo, kraljice Hrvata. Zdravo djevo, majko Trebižata. Sestre i braćo, dok smo ovdje u Gospinoj školi, neka nas ona, nas malene, uči onom putu kojim je i ona išla. Onom putu koji je jedini ispravan, a to je put njezina sina, to je put vjere, nade i ljubavi, to je put služenja Bogu. Jer kad čovjek služi Bogu, nije mal, tad je velik. Kad je čovjek na koljenima pred Bogom, nije mal, tad je najveći. Kad čovjek sklapa svoje ruke i podiže ruke svoje Bogu, onda i najveće terete svoga života može nositi. Amen. Hvaljen Isus i Marija.